Čim prije odu, bit će bolje. Na takav potez vladu jednoglasno poziva oporba. Jedino da je dobro to što su već prošle 3 godine i što je ostalo još jako malo do parlamentarnih izbora i trenutka kada će ova vlada otići. Kod ljudi osjeća se snažna depresija i gubitak nade da može biti bolje.